što nam novo nudi prestižni japanski brend? On je stvoren kako bi se svidio i mučnijoj publici diljem svijeta. U kojem smjeru ide razvoj tehnologije u autoindustriji? Gotovo svi postojeći uređaji postaju pametniji, pa tako ni automobili nisu izuzetak. I kako uštedjeti gorivo u zimskim uvjetima? U emisiji koja juri 100 na sat. Bez kočnica. U subotu prije podne na Novoj TV.